Kao predsjednik svih građana Hrvatske, obećao sam se brinuti o vašim interesima, te vam stoga želim poručiti da sam čvrsto uvjeren da je članstvo u EU dobro za našu domovinu i za sve nas. EU je velika prilika za napredak Hrvatske, bit će jamstvo mira, sigurnosti i bolje budućnosti za nas i našu djecu. No čuo sam i one među nama koji se pitaju hoćemo li izgubiti svoju teško stečenu slobodu. Kao jamac državne neovisnosti uvjeravam vas da će naš suverenitet biti zaštićen. Stoga vas pozivam da 22. siječnja izađete na referendum i podržite evropsku budućnost Hrvatske. Vi odlučujete.